Split je protiv Intera želio zadržati 100% učinak na svome terenu. U dosadašnjih 6 kola momče Tončija Bašića svih je 9 bodova osvojila u Parku mladeži. Inter je u prošlom kolu upisao prvu pobjedu. U Split dolaze osokoljeni slavljem protiv Rijeke. Split po četvrti uzastopni trijumf na svome travnjaku kreće bez kartoniranog Henrija Belea i ozlijeđenih Tomislava Radotića i Ivice Križanca. Gosti kreću u formaciji 4-4-2 s Kramarićem na lijevom boku umjesto Čelikovića. Gosti iz Zapršića bili su lišeni usluga Gulića i Ščerbeca. Po skliskom terenu u početnim minutama bolje su se snašli gosti. Bagarić je u drugoj minuti zaprijetio iz slobodnog udarca. U 6. minuti ugasili su se reflektori na Parku mladeži. Grom je prouzročio prekid od čak 23 minute. Za to vrijeme kiša se malo smirila, pa su uvjeti za igru postali bolji. U 14. minuti Vuković još jednom zaustavlja snažni udarac Bagarića. A 8 minuta kasnije bio je na pravom mjestu kada je tukao Oršić. Split je tek nakon pola sata ozbiljnije zaprijetio Santiniju. Udarac Hrgovića vratar Intera lako je uhvatio. Mnogo je bio opasniji pokušaj Pehara u 39. no Santini je još jednom spreman. Kiša je u drugom poluvremenu potpuno prestala, što je očito pogodovalo domaćinima. U 54. minuti došli su do vodstva. Hrgović je uposlio matu Pehara. Splitov veznjak je snažnim udarcem lagano pogodio pored Santinija. Situacija je za goste postala još gora u 61. minuti, kada je sudac Vidulin pokazao izravni crveni karton Ivanu Hercegu zbog udaranja Rebića. Pokušali su Zaprešićani u završnici doći do boda. U 86. minuti u prigodi se nakon kornera našao Batur, ali obrana Splita uspjela je očistiti opasnost pred Vukovićem. Na suprotnoj strani Pehar je mogao potvrditi pobjedu. Krenuo je prema vratima Intera i odlučio se za udarac, kojeg je Santini zaustavio. Bio je to posljednji pokušaj na utakmici. Split je i 4. puta ove sezone slavio na svom terenu i sa 12 bodova idu u gornji dio ljestvice. Split Inter, sudac Marin Vidulin, 13. minuta, Vidić ovdje igra rukom, jedna njegova onako nespretna, možda čak i spretna reakcija, ovisi kako gledate, dobio žuti karton. To je ispravna odluka i pomoćnog suca koji je signalizirao i suca utakmice Vidulina. Vidimo namjeru Vidića da igra rukom. Ovdje se postavilo pitanje u javnosti da li je to žuti ili crveni. Moje mišljenje je da je to žuti karton. A zašto ne crveni? Pa iz jednostavnog razloga što vidimo u prvom sekvenciji snimke da jedan obrambeni igrač Splita je u središtu terena i on je bliži vratima i on bez problema po meni može stići žutog igrača da on ne krene sam prema vratima. Dakle, ovo nije izgledna pozicija za pozdavanje zgoditka žutog igrača. On je daleko od gola, bočno od kaznenog prostora i nije blizu vratima da može postići zgoditak. Dobro, još jedna situacija sa te iste utakmice, nešto malo kasnije, 26. minuta, jedno upitno zaleđe koje je svirano protiv Intera. Jasno, ovdje se u punoj brzini ne vidi odmah, ali možda kod ove ponovljene snimke imat ćemo na jedan zamrznuti kadar. Da, s obzirom da ćemo i za ovu situaciju tražiti pomoć udruge prvoligaša, sve ono što mi možemo ovdje reći da je dojam nakon ove slike da se vjerojatno nije radilo o zaleđu. Ali ne možemo biti 100% uvjereni i moramo vjerovati sucu, pomoćnom sucu u ovoj situaciji dok ne dobijemo pravu sliku i dok se ne uvjerimo suprotno. Dok se ne uvjerimo suprotno, moramo vjerovati sucima. Nije idealan kut, tražišmo i onu paralelnu kameru od Saveza, tu imamo još jedan zaostatak, situacija koja se dogodila nešto kasnije kada je Herceg dobio crveni karton, a Rebić navodno samo žuti. To je također situacija koju nismo imali najbolje snimljeno, nešto što ćemo vam prikazati jasno idući vikend.